Haresa Alihodžić, dogodilo se tu neka koškanja među igračima. Vidjeli smo ovdje kako je golman željezničara Vedran Kjosevski udario jednog od redara. Zapravo ovo je radnik sa stadiona Bilino polje. I nakon toga je nastala gužva. Na sreću sve se brzo smirilo. A eto, čuli smo kako je Haris Alihodžić džentlmenski priznao da je čelik zasluženo slavio u ovoj utakmici. Čelik koji je igrao zaista borbeno od prve do posljednje minute. Šta je sada odlučio Čujić? Izgleda da je neko dobio crveni karton od igrača željezničara. Naravno, to je po pravilima moguće. Još nismo vidjeli da je pokazao neki karton Čujić, ali po reakciji igrača željezničara čini se da će neko biti isključen po završetku susreta. Dosta nervoze kod gostujućih nogometaša koji se nisu baš mogli pomiriti sa ovim porazom. Bilo je svakakvih čarki, provokacija i grubosti na terenu tokom utakmice. Ali sada ove scene zaista nisu bile potrebne nikome. Čujić odlazi sa svojim asistentima, smirit će se sve ovo, ostaće.